Kako mogu postati donor spermija? Prilično je lako postati donor sperme ako ste zdravi i imate jasnu obiteljsku povijest bolesti. Da biste postali donator sperme, započnite kontaktiranjem lokalnih banaka sperme i zatražite da se prijave kao donatori. Većina banaka sperme želi da se donatori udobno smijeste, kao što je vrijeme putovanja za sat vremena. U većini slučajeva morate biti u dobi između 18 i 44 godine kako biste postali donor sperme. Ako želite postati donator sperme, trebali biste se pripremiti da temeljito istražite svoju pozadinu. Većina banaka sperme ne prihvaća donatore sperme koji su usvojeni. To je zato što ne bi bili u mogućnosti temeljito provjeriti medicinsku i mentalnu pozadinu vaše obitelji ako ste usvojeni. Banka sperme će htjeti biti sigurna da nema povijesti nasljednih bolesti ili stanja prije nego što možete donirati. To uključuje i mentalna stanja. Prije nego što možete donirati spermu, također se morate podvrgnuti liječničkom pregledu. Namjera je osigurati da ste potpuno bez ozbiljnih bolesti i da ste u dobrom općem zdravlju. Dobit ćete testove krvi i urina. Kao dio procesa, također ćete biti testirani na spolno prenosive infekcije. Obično ćete morati dati početni uzorak sjemena tijekom procesa pretraživanja. Od vas će se tražiti da dostavite uzorak sjemena u privatnost sebe za prikupljanje. Da biste osigurali vašu udobnost, Dobit ćete časopise i videozapise i ostaviti sami u ovoj sobi kako bi vam pružili uzorak. Uzorak sperme bit će testiran u laboratoriju banke sperme kako bi se procijenio broj spermija i njegova kvaliteta. Laboratori će također testirati koliko dobro vaša sperma reagira na smrzavanje. Nakon što je testiranje završeno i sve izgleda dobro, moći ćete pružiti donacije sperme. U većini slučajeva, od potencijalnih donatora se traži da potpišu ugovore. Ovi ugovori zahtijevaju od njih da daju donaciju sjemena na razdoblje od 6 mjeseci, obično jednom ili dva puta tjedno. Međutim, svaka banka sperme ima svoje jedinstvene zahtjeve za to koliko često donor podnosi uzorke sperme. Nakon što ste dali potreban broj donacija sperme, vaš posao nije gotov. Vaši uzorci sperme bit će stavljeni u karantenu šest mjeseci, kako bi se osiguralo da vaša krv zapravo nije bila zaražena u vrijeme kada ste dali donacije. Budući da neke infekcije i bolesti imaju razdoblje inkubacije tijekom kojeg testiranje možda nije potpuno točno, ovaj šestomjesečni ponovni test ima za cilj zaštititi ženu koja će primiti donaciju sperme, kao i djecu koja bi mogla biti rođena iz nje. Nakon što se provede drugi krvni test i dokažete da ste bez bolesti, bit će vam plaćeno, iznos plaćanja varira, ovisno o određenoj banci sperme. Međutim, većina donatora dobiva između 35 i 50 američkih dolara za svaki primjerak.